akcija koja zapravo traje od jučer je plod dugotrajnog, strpljivog, profesionalnog rada hrvatske policije, kako mi je objasnio glavni ravnatelj Milina. Dakle, ovakvi rezultati se ne događaju slučajno, ne događaju se preko noći, a također je važna činjenica u svemu ovome da hrvatska policija, evo već u zadnjih nekoliko godina, koordinira međunarodnim akcijama, dakle akcijama koje se tiču, kao i u ovom slučaju, najtežih oblika kaznenih djela. Ja u ovom trenutku ne bih izlazio sa nekim konkretnim detaljima, niti su oni meni svi poznati, ali je činjenica da ako malo bolje pratite, a dosta vas zapravo pokriva i prati policijski rad, vidjet ćete i u sljedećim danima da se i u tom smislu i u kontekstu vašeg pitanja ništa ne događa slučajno, niti je ovo jedina akcija. Tamo sa članicama Europske unije ili sa Amerikom, već hrvatska policija surađuje i sa drugim državama, ne samo u Europi. Narkotika jest jače. Jače je i kad govorimo o akterima tog tržišta sa ovih prostora.